Rolat sa jagodama sastojci kora sa kakaom, 25x35 cm, 5 belanaca 7 kašika šećera kristala, 3 kašike kakaa, 1,5 kašika sirćeta, 50 g seckanih oraha bela kora, 35x35 cm. 8 belanaca, 12 kašika šećera kristala, 2 kašike sirćeta, 50 minus 70 geseckanih oraha fil, 13 žumanca, 4 donleka, 250 minus 300 g šećera kristala, 1 kesica vanilin šećera, 6 kasika brašna, 250 g margarina, 300 g jagoda, ukrašavanje rolata, 300 g šlaga, 200 ml vode, obične priprema, umutiti 505 belanaca, pa dodavati kašiku po kašiku šećera, neprestano mešajući smanjiti brzinu mučenja na najmanju, pa dodati kakao i sirće i lagano izmešati, samo koliko da se sastojci sjedine. Izručiti u uljem namazan i brašnom posud pleh veličine 35x25 cm, manji od pleha za belu koru, jer će kora sa kakaom biti u sredini rolata i posuti od ozgo seckanim orasima. Peći u zagrijanoj rerni 12-15 minuta na 170 C. Izručiti na vrlo malo navlaženu krpu i toplu koru pažljivo urolati, kad se ohladi, pucaće i će se, da kora ne puca i da se što manje oraha odvoji. Umutiti 508 belanaca, pa dodavati kašiku po kašiku šećera, neprestano mešajući. Smanjiti brzinu mučenja na najmanju, pa dodati sirće i lagano izmešati, samo koliko da se sirće rasporedi po celoj masi. Izručiti u uljem namazan i brašnom posut veći pleh od prethodnog. Ja sam pekla u plehu veličine 3,5 x 35 cm, što je dovoljno da obuhvati nafilovan tamni rolat i posuti od ozgo morasima. Peći u Zagrijanoj rerni 12-15 minuta na 170 C. Izručiti na vrlo malo navlaženu krpu i urolati toplu koru. Od 13 žumanaca skuvati fil u posudi sa duplim dnom ili u posudi koja dnom ne dodiruje vrijuću vodu u drugoj posudi ispod nje. Žumanca prvo razmutiti viljuškom, dodati brašno, šećer i vanilin šećer i izjednačiti masu, da nema grudvica, pa je razrediti sa mlekom, mešajući. Kuvati na pari, mešajući, dok fil ne počne da se zgušnjava i odvaja od posude. Ostaviti da se hladi, povremeno mešajući, da se ne uhvati korica na gornjoj površini fila i ne nastanu grudvice. Umutiti penasto margarin i dodavati mu ohlađen fil, pa sve izjednačiti u kompaktnu masu mućenjem mikserom odviti manju koru sa kakaom, nafilovati trećinom fila i pažljivo uviti u rolat, blago pritežući, da ne ostane šupljina. Odviti i veću belu koru i nafilovati trećinom fila, pa preko fila rasporediti iseckane jagode, ali ne do kraja širine rolata, da ne ispadaju pri savijanju. Na sredinu bele kore, preko fila i jagoda, staviti rolat sa kakaom, pa sve uviti u veliki rolat. Dobijeni rolat premazati ostatkom fila. Umutiti čvrst šlak sa običnom hladnom vodom i premazati sve vidne delove rolata, ukrašavajući po želji. Ostaviti da prenoći i seći na šnite. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.